Unaprijediti i nastaviti razvijati obrazovni sistem Republike Srpske, poboljšati materijalni status zaposlenih u oblasti obrazovanja, ovo je rečeno na prvoj konferenciji Učitelj za bolju budućnost Srpske, koja je organizovana povodom obilježavanja Svjetskog dana učitelja. Poslije uloge roditelja za dijete u vaspitnom i obrazovnom procesu, drugo mjesto zauzima učitelj. Dinamičan, odgovoran, ali s druge strane jako lijep poziv. Ovim riječima Božica Gligorić opisuje ulogu učitelja koji je na punih 13 godina. Učitelji ne samo da uče, oni vaspitavaju, savjetuju, izvode na put mlade generacije. Učitelj svakom svojom riječju, dijelom i cjelokupnom svojom pojavom vaspitno djeluje na mlade generacije. Poboljšati materijalni i socijalni status zaposlenih u obrazovanju, jer bi na taj način osigurali prosperitetnu budućnost Republike Srpske. Za ovo se zalažu predstavnici sindikata. Moramo voditi računa o mogućem tehnološkom višku, da svakom prosvetnom radniku, svakom učitelju nađemo posao, adekvatan posao, ne samo kao čas koji je do sad prevladavao u normi nastavnika. Siguran sam da ćemo i politikama razvojnim upravo obrazovanja u Republici Srpskoj, zajedno u saradnji i sa sindikatom, ali i sa svim školama, zaposlenicima, sigurno unaprijediti i nastaviti razvijati obrazovni sistem u Republici Srpskoj. U protekle 4 godine u oblasti visokog obrazovanja i studentskog standarda 7 puta mijenjani su propisi koji se odnose na oblast finansiranja zaposlenih u ovoj oblasti. Sada na kraju ovog mandata imamo situaciju da su plate u oblasti visokog obrazovanja i studentskog standarda povećane u prosjeku za 50%. I podsjetiću vas da je sve to rađeno u gotovo nemogućim uslovima. Na Svjetski dan učitelja koji se obilježava svake godine, 5. oktobra, poručeno je da je obrazovanje stup koji gradi dobre ljude i buduće stručnjake.